Ostani sa mnom usred zla, usred dobra. Ostani makar bilo vino, čaj ili borba. Ostani blizu i kad se tijelu to ne dozvoli. Ostani turgeru, da ti se tako lijepo govori. Ostani nije nešto, a treba ćemo nekom. Dok se drugi bave krajem, mi se bavimo početkom. Kada će Dubrovnik, Zagreb, svijet i ljubav, čine me da stoće, znaj tebe burgeru treba jedna maskoća. Poštovani mledenci, danas činite važan korak u večnom životu, jer je brak životna zajednica muškarca i žene i od najveće važnosti za obiteljski život, koji je temelj svakoj društvenoj povezanosti i društvenom napretku. Ništa se ne mora promijeniti u vašoj vezi, ali je sve itekako dozvoljeno unaprijediti. Brak je osjećaj uživanja u zajedništvu. Poštujte se međusobno u svom nastojanju da vam bude ljepše i bolje. Svakoga dana nađite vremena za razgovor kako jedno drugome nikada ne biste postali stranci.
Pristajete li vi, Doroteja Prguda, na sklapanje braka sa ovdje prisutnim Matijom Dubovski? Pristajem. Pristajete li vi, Matija Dubovski, na sklapanje braka sa ovdje prisutnom Doroteom Prguda? Na temelju članka 19 stavka 2 Hrvatskog obiteljskog zakona svečano objavljujem da je dana 18. rujna 2021. godine u Dubrovniku sklopljen brak između Doroteje Dubovski i Matije Dubovskog uz prisustvo vjenčanih kumova ili svjedoka. A sada može prvi bračni poljubac. Dressed against the cold. Let me feel it.